Jednostavno promovirati to koliko primjećujem po medijima su počeli. Da. Mi smo isto tamo prije, sad već možda i 10 godina, kroz projekt koji se zvao Crosskills, jel? Hrvatske vještine ili vještine. Dost hrvatski naziv. Bio je europski projekt, pa da bude svima razumljiv tamo. Znači, napravili smo prvo napravili smo moderne nastavne materijale. Zašto to za vaš fakultet? Ne, nego za srednje škole. Aha, građevinske škole. Zašto sam to prvo istaknuo? Zato jer i ja sam iz srednje građevinske škole, ja sam građevinski tehničar visokogradnje izvorno, pa sam postao diplomirani inženjer. Zato jer sam prvi ja učio, a znam da su nadam se da više nije, ali mislim da još u dijelu škola je, da se uči iz knjige iz 73. Sad, ako učite samo o cigli koja je bila 73. i cigli koja je danas, to nema veze jedno s drugim više. A klinci uče po onome i ne znaju šta je danas moderno. Znači, to je falilo, da ne pričam o cijelom nizu drugih stvari. Ne kažem da se ono ne smije znat, ne, ali ovo su moderni materijali, ovo je ono s čime se danas gradi. Onda smo oformili 11 trening centara u Hrvatskoj. I to uglavnom u srednjim školama i nekakvim obrazovnim ustanovama. Pučka učilišta i tako dalje. Gdje ljudi mogu prijaviti se na tečaj koji traje 40 sati i naučiti kako graditi energetski učinkovite zgrade, kako ispravno raditi energetske obnove i tako dalje. Postoje propisi doneseni od strane Ministarstva i graditeljstva i prostornog uređenja, danas i državne imovine, koji kažu da se može dobiti certifikat, priznat dakle od strane države, potom Crosskills programu učenja za, ako se ne varam, 6 različitih vrsta radnika. Zidara, fasadera, krov, pokrivača i tako dalje. Do maltene soboslikara. I to smo napravili. Ali je problem što nitko ne traži. Znači, ljudi nisu zainteresirani za taj... Ne. Sad vi ste šef obrtničke nekakve tvrtke, vlasnik obično, i dajete meni ponudu za obnovu moje obiteljske kuće. Vi ćete naravno obrazovanog radnika morati platiti više. Da. Znači, vama je zarada direktno manja. Ili ćete uzeti nekoga ko ne zna, imat ćete malo više problema, ali ćete ga manje platiti, pa ćete... Sfušati, što bi se reklo. I mene ćete sfušati. Posao. Znači, to... Ali situacija gdje se ne traži kvaliteta je problem u Hrvatskoj. Sad, koliko vidim sve više i više takvih malih i velikih obrtnika i velikih, ako imamo zapravo velike tvrtke građevinske u Hrvatskoj, to je isto dosta upitno u usporedbi sa europskim tvrtkama i svjetskim tvrtkama, jednostavno nedostaje obrazovane radne snage. Pričam s jednim mojim bivšim studentom koji ima obrtničku firmu u vodi. Kaže, ja ne mogu naći ljude. Kaže, raspišem natječaj, dajem prilično dobru plaću, veću nego ja imam kao doktor znanosti. Nikomu se ne javlja na natječaj. Javi mu se nakon drugog natječaja čovjek od 60 godina. Koji ne zna to raditi šta on treba. Mislim, realno čovjek je... Pred penzijom. Da. Mislim, pohvalno za naravno, želju i trud i sve. Kaže, idem dalje. Javljaju mi se ljudi iz Paragvaja. Na natječaj. Iz Nepala. Nema ljudi u Hrvatskoj.